Podsjetimo, općina Mljet je prošlog mjeseca donijela obaveznu preporuku o smanjenju plaća i naknada u iznosu od 30% u trgovačkim društvima i ustanovama u 100%-tnom vlasništvu općine, a ovakva preporuka je izazvala negodovanje vatrogasaca iz javne vatrogasne postrojbe Mljet. Sadašnjim kompromisom je dogovoreno smanjenje plaća u iznosu od 15% za svibanj, lipanj i srpanj. Na sastanku koji se održao u srijedu su prisustvovali glavni vatrogasni županijski zapovjednik, predstavnici općine i javne vatrogasne postrojbe. Predstavnik radničkog vijeća javne vatrogasne postrojbe ističe: mi kao radnici javne vatrogasne postrojbe nismo u potpunosti zadovoljni jer su odbijeni prijedlozi zapovjednika za uštedu, kao što nismo ni zadovoljni činjenicom da se smanjuje 15% osnovice, ali se nadamo da će donošenjem pravilnika glavnog vatrogasnog zapovjednika i protekom ova 3 mjeseca vratiti se sve na staro. Donesen je zaključak da svi zajedno od javne vatrogasne postrojbe, općine Mljet, nacionalnog parka, Hrvatske vatrogasne zajednice i županijske vatrogasne zajednice do kraja godine radimo na trajnom stabilizaciji javne vatrogasne postrojbe u financijskom smislu, ali i rješenju vatrogastva na samom području općine Mljet. Nadaju se povratku na staro za 3 mjeseca. Navode kako niko na njih nije vršio pritisak, već je ovo rezultat kompromisa, no zanimljivo je kako su drugi dio plaće za ožujak zaprimili tek jučer po dogovoru o smanjenju, iako im je kašnjenje bilo najavljeno. Na ovakve rezove se osvrnuo i županijski vatrogasni zapovjednik Stjepan Simović. Zajedničkim jezikom i glavnog zapovjednika i mene i radničkog vijeća i svih tih subjekata direktora parka, evo, našli smo trenutno rješenje, ali evo, moramo ići dalje i nadamo za 3 mjeseca da će ipak biti bolje. Ravnatelj Nacionalnog parka Mljet Ivan Sršen ističe kako u sklopu Nacionalnog parka imaju dobrovoljno vatrogasno društvo s ugrađenim dežurstvima javne vatrogasne postrojbe Mljet, te je dogovoreno kako će se ono nastaviti sufinancirati sukladno rezultatima sezone. U zadnjih nekoliko godina taj iznos je bio 650.000 kuna godišnje. Da bilo kakve financijske priče koje bi mogle eventualno uroditi time da ne bude eventualno nekakvih plaća i za moje zaposlenike i za zaposlenike javne vatrogasne postrojbe, neće doći u obzir. Mi smo se pripremili za sezonu i mi ćemo već evo 11.5. otvoriti Nacionalni park Mljet za posjetitelje po povoljnim cijenama. Iako su ovakvi rezovi izrazito nepopularni, posebice zbog toga što je opseg posla vatrogasaca na Mljetu iznimno proširen, ostaje za vidjeti u kojem smjeru će se razvijati situacija za 3 mjeseca, te hoće li općina biti u stanju pronaći novac za one koji su od ključne važnosti za otok i za njegove stanovnike.